je isto naša ratna sestra, tako da nas tako dobro i predstavlja. Uglavnom, sve vas lijepo pozdravljam i jako mi je drago da ste došli danas ovdje, da malo čujete i žensku priču. Malo više o nastavku, jer onaj dio gdje smo bili zajedno uglavnom znate. Ja sam Bojiška Bašić, 80% sam ratni vojni invalid, hrvatska dočasnica i nisam rođena u Vinkovcima. Dakle, rođena sam u Boku u Bosanskoj Posavini kao jedino žensko u cijeloj obitelji i zato sam ime čekala, odnosno ime je mene čekalo 3 generacije, pa sam dobila ime Bojiška, što je opet malkice znakovito. Došla sam kao djevojčica u Vinkovce, u koje sam se zaljubila na prvi pogled, prvi miris Lenija, prvi miris Bosuta i naravno Vinkovačke jeseni i prva pjesma Gori lampa nasred Vinkovaca, dakle i dan danas najdraža. Odgajana sam, s obzirom da sam jedino dijete žensko u cijeloj familiji, mnogobrojnoj, i kao princeza, što je bilo učenje manje više, i naravno sa braćom, rođacima, igranje rata, preskakanje taraba, penjanje po stablima i sve ostalo što se podrazumijeva. Znači sve sam bila. Uglavnom, u Vinkovcima sam završila građevinsko-tehničku školu u vrijeme kad je u tehničkoj školi bilo možda 20-ak cura ukupno, ako i toliko. Na faksu poljoprivredno strojarstvo isto tako, uglavnom muški, to nisam ni stigla završiti. Počela sam raditi u graditelju na gradilištu, dakle opet muški, barem 100-tinjak na svakom gradilištu. Znači, cijeli moj život je u principu u muškim ekipama, u muškom društvu. Unatoč tome sam vodila butik, modni butik u Termama, gdje se prodavala vrhunska moda, svila, čipka i tako dalje. Znači, dopodne je bilo na gradilištu šljemovi bakanđe, popodne suknjice, štiklice i tako dalje. Međutim, kako sam, hvala Bogu, rođena u to vrijeme, ali meni je jako drago da sam zapravo mogla biti sudionik stvaranja ove zemlje, naše lijepe. Krenule su mogućnosti za promjenama, krenulo je i osnivanje HDZ-a i države Hrvatske, to je nekako skroz bilo povezano ili jedno nije moglo. Normalno, cijela moja obitelj i ja smo se svim srcem u to uključili. I, nažalost, veselje je kratko trajalo, kao što znamo, došao je rat. Svi moji dragi ljudi, svi moji prijatelji su se, naravno, uključili u vojsku. Doduše, bilo ih je i s one strane, jer ih je bilo i tako, i takvih. Slijed svega toga je naravno bilo i da se ja uključim u tu priču, jer kako bi moglo bez mene, unatoč naravno protivljenju moje majke, ali ko još majku sluša. Malo je bilo problema sa Zengama, jer su svi moji prijatelji imali strašnu potrebu mene štititi, pa je bilo ono dobro, ali ajde negdje u pozadinu, ajde nešto tak da mi ne moramo misliti, briniti, što naravno nije dolazilo u obzir, a obzirom da sam ja čudnim spletom okolnosti naslijedila lovačko oružje od mog tate, pa sam onda bila i lovac prije rata, imala oružje, kupila naravno pred sam rat i najbolju moguću optiku koja je tad postojala. I onda sam ja lagano ucjenjivala s tim načelnika policije, pa je on morao na kraju mene primiti u zamjenu za to oružje. Tako da sam ja u principu, mislim da sam prva žena policajac u odori, na terenu, i dobili smo zadatak čuvati bolnicu, jer po međunarodnim konvencijama vojska nije smjela biti kod bolnice.
a naša bolnica je nažalost na prvoj crti s Mirkovcima, tako da svi znaju kako je bolnica prošla. A nisam bolje prošla ni ja. I ja sam bila ranjena. I onda idu bolnice, liječenje i tako dalje. Moj brat je, evo tu je, izvukao najdeblji kraj u cijeloj priči. On me nosao, doslovce nosao, vozao, liječio, spašavao i tako dalje po svim mogućim bolnicama. I zato evo mene još tu, naravno zahvaljujući liječnicima. Dugo je to trajalo i obzirom da sam bila ranjena, imam gelere u mozgu, još uvijek, tako da sam čelično ledi. Imala sam amneziju, bila sam sve zaboravila, gotovo sve. Ajde, sreća i Bog, nisam zaboravila najužu obitelj, nisam zaboravila čitati, što mi je iznimno bitno, jer sam sve ispočetka morala učiti. Dakle, apsolutno sve. Od hodanja, svih mogućih knjiga, sve. I evo, uglavnom sam uspjela, barem sam ja zadovoljna. Moja obitelj je imala velikih problema sa mnom, glede svega toga. Moja mama je zapravo pretrpila najveći stres od svega toga i obolila je. Od svega toga na kraju krajeva, makar to nikad nije rekla da je to. I kad sam ja malo stala na noge, kad je meni bilo malkice bolje, unatoč tome što su mi liječnici dali nekakve kratkoročne prognoze na nekoliko godina u vrh glave, ja sam odlučila imati dijete, da nešto ostane za mnom. I eto, zahvaljujući opet svesrdnoj pomoći moje obitelji, ja sam to i uspjela, i liječnika naravno, jer vidjeli su da ne mogu protiv mene. Uspjela sam, evo, moj sin je odrastao čovjek koji i dalje pati sa mnom. Jer nije mu bilo lako, nikome od moje obitelji nije bilo lako, njemu najviše, s obzirom na te moje prognoze vrlo kratkoročne, ja sam bila jako opsjednuta tim da ja njemu u kratkom vremenu utrpam sve što mogu, sve što znam, sve što god mi padne na pamet da bi njemu moglo nekad pomoći u životu. Dakle, to su bili akademski i svekoliki razgovori još dok je bio u stomaku, dakle, maltretiranje na najjaču, i dok je bio beba i sva moguća čitanja, pjevanja, sve, od kad je uopće mogao. Sa mnom je išao svugdje i kazališta i izložbe, sve što sam mu ja mogla pokazati i dati u tako malo vremena. Koliko god se njemu sviđalo, ne sviđalo, nikoga nije pitao. Sve moguće škole, pouke, aktivnosti, dakle, doslovce sam nogom uguravala u njega sve što mi je palo na pamet, jer mene, eto, sutra neće biti od uspavljivanja po noći kad ide bebač spavati, onda idemo prvo na prozor, gledati zvijezde, ali sutra će tamo negdje biti mama, što, evo, hvala Bogu, još nije, čudom Božjim. Zapravo, ja bih rekla da više od te neke moje traume ratne je moja obitelj imala veću traumu sa mnom. Ne žale se, još uvijek me prate, guraju, vuku, pomažu na sve moguće način. Moj brat i moj sin su moje stijene, moja krila, moja snaga naravno, jer bez nje isto ne bi bilo ništa. Ona mi je onak više od sestre koju nemam, ali ona mi je tu sve. Mamu neću ni spominjati, ali ona je uvijek negdje u prikrajku, uvijek je potpora svima, pa naravno i meni, makar mi ni dan danas nije oprostila što sam ja uopće sudjelovala u nečemu u čemu nisam morala. Ali jasno je da sam to ja, da tu nije bilo uopće drugačije mogućnosti. I evo ja, unatoč svim nesrećama, zapravo vrlo sam sretna osoba, imam jako divne ljude oko sebe i uvijek nađem nekakve ekipe, neke dobre ljude, neke, ne znam, valjda mi Bog šalje anđele na moj put, pa uvijek imam
ljude koji mi pomažu, koji me vuku, koji me prosvjetljuju, kojima ja mislim da nešto pomažem, a u principu oni meni pomažu puno, moje prijateljice iz vrijednih ruku, koje se silno brinu o meni, vrlo su brižne, žene koje su me doslovce nakon operacije odvele u Dubrovnik i brinule o meni kao o djetetu. Drage gospođe iz Hrvatske žene, gdje ja mislim da barem malkice mogu još doprinijeti jer se bave divnim stvarima, vrlo vrijednim i svi smo mi u principu žene koje mogu sve, žene koje hoće sve i žene koje u svakom trenutku rade ono što mogu, znaju najbolje, što dođe u tom trenutku, nekad ni ne biraš šta hoćeš, nego ti jednostavno stane na put pa radiš to što moraš. Tako da se ja, zahvaljujem svim mojim dragim ljudima koji su uvijek oko mene, uvijek kraj mene i one koje ne znam izgrlim pa dobijem malo njihove energije. Ne znaju oni da sam ja kradljivica energije, pa me zafrkavaju da ja ne grlim još samo semafore po gradu, ali neću, dok imam ljude, ne moram grliti semafore. Dakle, dragi moji, svima vam zahvaljujem što ste došli. Čuli ste moju pričicu koju ja malo razvučem, jer volim pričat.